Trebao bi se tako naći i smještaj za oko 1000 muslimanskih žena, djece i starijih muškaraca koji su prije 3 dana zbog vlastite sigurnosti odvedeni iz Mostara. Nije riječ, kako su javljale neke strane TV postaje, o muslimanskim zatočenicima. Naime, dio njih za koje se utvrdilo da imaju siguran smještaj napustio je mostarski heliodrom gdje su privremeno smješteni. Ovaj drugi dio za sada nema kuda otići.